Dobro večer, bit ću vrlo kratak jer je ovo predavanje u originalu traje, predviđeno je sat i pol, to je pravo predavanje. Ja sam dobio zadatak da ga skratim na 20 minuta, pa zato krenimo odmah. Ja sam tu napisao prve dvije premise, nemojte to shvatiti kao dogme neke lingvističke, to su naprosto premise od kojih svaki normalan jezikoslovac polazi i oko kojih postoji totalni konsenzus. Naravno, to nisu dogme, jer u znanosti dogmi nema, svaka je tvrdnja podložna ispitivanju, sumnji ili se može opovrgnuti ili se može dokazati. Zato nekako u podsvijesti stalno treba imati na umu to da nema primitivnih jezika. Nema. Svaki je jezik jednako kompliciran ili jednako jednostavan, ovisi s koje strane želite gledati. I koliko god se nama neka kultura nekih ljudi činila primitivna, zato su navodnici, jezik im je sigurno potpuno razvijen, a svaki ljudski jezik, znači svaki prirodni jezik kojim se ljudi koriste, ispunjava apsolutno sve društvene i psihološke potrebe svojih govornika. Jezična raznolikost, zašto? Zato jer sami smo svjesni da ljudi govore različitim jezicima. Procjena je da na svijetu se govori između 6 i 6,5 tisuća jezika, točan broj naravno nemoguće je utvrditi iz raznih razloga u koje sad nećemo ovdje ulaziti, što je jezik, što je dijalekt. Postoje još uvijek područja neka svijeta koja nisu dovoljno istražena lingvistički, pa još uvijek nam nije kompletna lingvistička slika svijeta ni gotova, nije ni jasna. Ono što je bitno kod jezika i jezične raznolikosti je imati na umu evolucijski aspekt jezika. Ono što je Chomsky zapravo, gdje on drmnuo lingvistikom, je bilo to kada je jezik vratio tamo gdje on spada, to znači u biologiju, u mozak, kada je počeo propitivati i dalje na temelju njegovih propitivanja nastali su kontre, pa rekontre i tak dalje, ali poanta je u tome da ne možemo jezik gledati odvojeno od čovjeka kao organizma koji je nastao evolutivnim putem. Koje su tri temeljne funkcije jezika koje su nastale prilagodbom Homo sapiensa na okolišu kojem živi? Tri temeljne funkcije, jasno je komunikacijska, to je svima jasno, kognitivna, način na koji čovjek svijet oko sebe tumači i pretvara ga u kognitivne strukture koje onda izražava kroz jezik, i vrijednosna, u kojoj se ljudi, u kojoj govornik nekog jezika se identificira sa svojim jezikom i sa svojim sugovornicima, a što je naročito važno ovo sa sugovornicima, zato jer tu je negdje i podrijetlo jezične raznolikosti. Idemo na B. Imamo oblike jezične raznolikosti, samo sam ih ukratko naveo, to su apsolutna, genetska i tipološka. Apsolutna jezična raznolikost bila bi brojka, omjer između površine nekog područja koje promatramo i broja jezika koji se na tom području govori. Što je taj broj manji za neko područje, to je jezična raznolikost veća. Hoću reći ovako, kad za Europu izračunamo površinu, znamo koliko površinu ima Europa, znamo koliko se jezika govori, ispada da je jezična raznolikost, da po jeziku u Europi otpada otprilike nekakvih 20 tisuća četvornih kilometara. Najveća jezična raznolikost zabilježena je na otočju Vanuatu, gdje se na površini od svega, ne znam, par tisuća kilometara kvadratnih govori čak 150 jezika, pa vam je tamo po jeziku ispada 80 kvadratnih kilometara. Znači, što je manji broj nekog područja, to je jezična raznolikost veća. Genetska jezična raznolikost, neću posebno, na kraju ćemo malo vidjet ćemo na kraju što je to genetska. Genetska, radi se naprosto, jezike možemo grupirati
u porodice, nadporodice, podporodice, jezici mogu biti srodni, znamo da su jezici srodni ako im je predak zajednički, time se bavi genetska lingvistika. Meni osobno je tipološka lingvistika najzanimljivija, zato se bavi promatranjem najraznovrsnijih jezičnih struktura i oblika na svim temeljnim planovima jezika, znači na fonološkom, morfološkom, sintaktičkom, semantičkom planu, i onda proučava kakve zapravo sličnosti ili razlike među jezicima mogu postojati. To ćemo vidjeti u odjeljku o granicama jezične raznolikosti. Ovdje su samo navedene ono gdje je budućnost lingvistika i mnogih drugih znanosti u tome, u multidisciplinarnosti, tako da već ovdje sad imamo tipologiju koja zajedno s psiholingvistikom i kognitivnom lingvistikom proučava mehanizme na koje uopće jezik nastaje u mozgu i na koji se izražava i na koji ga primamo. Onda tipologija u suradnji sa genetskom i arealnom lingvistikom objašnjava nam neko područje i razvoj jezika ili jezika na tom području. Za podrijetlo jezične raznolikosti rekli smo, evolucija čovjeka i evolucija jezika vezane su jedno uz drugo, i sada preskačem sve hominide do homo sapiensa, tu kratim predavanje, znači preskačemo homo erectusa, homo ergastera, homo neandertalsisa i eventualne spekulacije o jezicima ili jeziku kojim su se služili ti hominidi. Ono što znamo zasigurno, a to je ono gdje lingvistika se sada počinje sve više udruživati sa genetikom, sa arheologijom, sa kognitivnim znanostima, znamo da anatomski moderan homo sapiens se javlja u Africi otprilike prije nekakvih 200.000 godina. Neki lingvisti smatraju da je do jezika došlo jednom naglom genetskom mutacijom, drugi se ne slažu, postoje četiri vrste teorija, zapravo dvije vrste koje se onda mogu kombinirati, to ćete vidjeti kasnije, međutim vratimo se na ove, na ove uvjete kako je nastao jezik i kako su nastali jezici. Neurofiziološke promjene su promjene u govornim organima, zahtjeva se kontrola motornih svih sistema u grkljanu, naravno sve je povezano i sa sluhom. To se znači tiče proizvodnje i percepcije zvuka, tu nam je, samo malo, ova schema, ovdje je schema jezičnih struktura oko koje se svi lingvisti slažu. Jezik se ovako može pokazati. Znači, fonologija jedan je povezana znači s neurofiziološkim promjenama kod čovjeka. Složenost svih iskaza zahtjeva nekakvu hijerarhijsku strukturu. Mi imamo strukture, znači fraze, rečenice, složene rečenice, i sve one imaju svoju nekakvu kontrolu jedna nad drugom, u svakom jeziku je to naravno malo drugačije, ali su svi oni složeni nekakvim smislom, ne možete samo tak nabacivati fraze. Sposobnost vladanja znakovima, tu bi semiotičari imali puno toga za reći, tiče se semantike, znači značenja onoga što govorimo, i pragmatika je naš odnos sa sugovornicima, naš stav prema društvu, to je ona funkcija gdje jezik nam služi, što je zapravo vjerojatno je tako i počeo kao komunikacija. Iako ima lingvista koji smatraju da je komunikacija nebitna i da nije jezik zbog komunikacije nastao, ali o tom potom, to u pitanjima možemo kasnije eventualno razjasniti. Evo nas na ove teorije o postanku jezika. Teorija kontinuiteta i teorija diskontinuiteta. Teorija kontinuiteta smatra da se evolucijom, laganom, postepenim evolutivnim razvojem da je jezik nastao, dok teorija diskontinuiteta smatra da je jezik nastao jednom naglom, jedinstvenom, jednokratnom genetskom mutacijom. Oba dvije te teorije mogu se još promatrati i kroz kognitivni aspekt,
Znači, integrativne teorije smatraju da jezik nije odvojen od ostalih kognitivnih čovjekovih sposobnosti, kao što su, ne znam, percepcija, snalaženje u vremenu, zaključivanje, rekurzija, znači ponavljanje. Dok ima teorija koje smatraju da je jezik zasebna djelatnost, umna, misaona, pa time i praktična, koja nema veze sa ostalim kognitivnim čovjekovim sposobnostima. Ovdje sam naveo par imena lingvista kod kojih možemo vidjeti kako oni kombiniraju te teorije. Dunbar, Corbalis, Pinker i tako dalje. Na kraju predavanja ostavit ću, imat ćete moj e-mail. Koga god zanima malo prošireno ovo predavanje, mogu mu poslati opsežne bilješke koje su ovdje osakačene, pa može onda iz tih bilježaka, i što je najvažnije, tamo je i opsežan popis literature, pa se možete dalje time zanimati. Evo ga, granice jezične raznolikosti. Pitanje koliko se uopće jezici mogu razlikovati jedan od drugog i koja su to nužna obilježja da bi jezik bio jezik. To da se jezici mogu razlikovati svima je jasno, a mogu se razlikovati manje ili više. Ajmo uzeti hrvatski, pošto je naš materinji. Hrvatski i turski se razlikuju. Razlikuju se po tome što hrvatski ima neke gramatičke kategorije i pojave koje turski nema, i obratno, detaljima vas sad neću zamarati. No, ako uzmemo s druge strane, onda hrvatski i turski dijele neka obilježja koja pak nema, recimo, navaho. Vama sad ništa možda neće značiti ako ja kažem da u hrvatskom ne postoji kategorija evidencijalnosti, dok ju turski ima. S druge strane, turski, koji je genetski potpuno nesrodan kečuanskom, ali su na tipološkom planu vrlo, vrlo slični, znači SOV poredak, relativna rečenica ispred glavne i tak dalje, tu je naprosto tipološka podudarnost toliko velika i toliko zanimljiva da vas onda može uputiti da promatrate zašto je poredak riječi u rečenici važan i kako se ogleda na druge konstituente i na druge tvoritelje. Kad kažem SOV, da budem mrvicu samo jasni, S je subjekt, O je objekt, direktni objekt prelaznog glagola, a V je glagol. Oko pola jezika svijeta imaju poredak normalni, znači onaj najuobičajeniji, SOV. Hrvatski je SVO. Hrvatski čovjek gradi kuću, u drugim jezicima to se pod normalno kaže čovjek kuću gradi, ili kuću čovjek gradi, ili čovjek kuću gradi, i sve moguće permutacije, s time da su najrijeđi oblik je onaj u kojem VOS, znači gradi kuću čovjek. Vrlo je malo jezika svijeta u kojem direktni objekt dolazi prije subjekta. Koji su to elementi univerzalne gramatike? Pazite, ovo nije univerzalna gramatika u smislu Chomskoga, koji je pretpostavio da u mozgu postoje već ugrađene gramatičke strukture i da se onda govornik, ovisno o poticaju okoline u kojoj se rodio, onda samo preštekava u mozgu te gramatičke sklopke i počinje govoriti svoj jezik. Svi jezici imaju ova obilježja koja sam ovdje naveo vrlo ukratko i nećemo sad o njima detaljno pričati. Segmenti distinktivne obilježja, a to se tiče fonologije, a to je koliko glasova može neki jezik koristiti. Fond glasova svih koje su čovjekovi artikulatorni organi sposobni proizvesti je ograničen, nema ih beskrajno mnogo. I tu se javlja ona rekurzivnost. Znači, na temelju ograničenog broja elemenata mi smo u stanju stvarati uvijek nove i nikad čute oblike riječi, pa i rečenica. Slog je jedna od temeljnih postavki svakog govornog jezika, važnost sloga za učenje, slog je prvo što dijete uopće izgovara i tako dalje. Naglasci u jezicima mogu biti ove tri vrste, mogu biti kombinirani ili mogu biti čisti, dinamički, tonski.
Onda što je to morfem? Svi se sjećate, morfem je ona najmanja jezična jedinica koja istovremeno ima i značenje nekako. Znači u hrvatskom ako imamo ruka zaručiti, daj mi ruku, evo ti imaš ruke, morfem je uvijek ruk. Ovo sve ostalo su dodaci koji govornicima hrvatskog jezika onda pomažu da odrede nekakve kombinacije u rečenici. Riječ je najskliskiji pojam, oko toga se još lingvisti do danas ne slažu. Što je zapravo riječ? Koja je definicija riječi? Pa ćemo i mi elegantno preskočiti to. Vrste riječi, začudili biste se da zapravo i se došlo u zadnjih 30 godina, što inače lingvistika u zadnjih 30 godina jako se rastvala, vrste riječi univerzalne za sve jezike uistinu jesu glagol i imenica i neki pridjevi. Sve ostale vrste riječi, kao što su prijedlozi, prilozi, ne računamo ovdje usklike i uzvike koji su para riječi. Nisu. Znači, svi jezici imaju imenice, glagole, a i barem neke pridjeve. Ostale vrste riječi, ništa. Gramatičke kategorije su načini na koji sve te vrste riječi spadaju u neke kategorije, pa znači imenice spadaju u imenice i podložne su nekakvim zakonima, gramatičkim pravilima po kojima te imenice možemo mijenjati, kao i glagoli i pridjevi. Broj 8 je vrlo zanimljiva, zato se naslanja na teoriju Van Walena, koja je teorija uloge i referenci, i činjenica je to da u principu nema jezika koji u svojem izričaju uvijek morate imati neki argument, ono o čemu govorite, i predikat, što govorite o tom argumentu. Nemoguće je zamisliti jezik koji ne bi imao argumenta i predikata. Konstituenti, to su ono što sam govorio malo prije, to su konstituent neke rečenice, su subjekt, indirektni objekt, direktni objekt. Naravno, ima jezika u kojima je to nije sve tak baš jednostavno. Gramatičke relacije, to je ono što je tu, ko je tu glavni, ko tu kome što radi. I na kraju imamo informacijsku strukturu, to je vrlo važno jer kako jezik živ, informacija je važna, mi jezik neprestano i svaki iskaz možemo mijenjati ovisno o tome koliko se hoćemo prilagoditi sugovorniku ili očekujemo od njega da se nama prilagodi, pa onda neki puta rečenicu ovako izgovorimo, neki puta onako, ovisno o tome što želimo staviti u fokus, što želimo istaknuti, što smatramo da je stara informacija pa ju možemo negdje sa strane onako tek spomenuti. I zadnje, struktura leksikona. Struktura leksikona je pak nužno povezana sa kulturom nekog naroda, da tako kažem, kulturom neke grupe koja se tim jezikom koristi, pa je ta struktura naravno podložna i promjenama vrlo čestim, pa tu vidimo i hrvatski. Samo da vam velim podatak da su autori etimološkog rječnika najnovijeg hrvatskog jezika prilikom izrade rječnika ustanovili da 75% riječi u hrvatskom su ili posuđenice ili nasljeđenice ili prevedenice. Pazite, riječ je o standardnom, govornom, svakodnevnom hrvatskom, ne govorimo o nekakvom stručnom jeziku. Svega 25% riječi u hrvatskom jeziku možemo izravno slijediti kroz staroslavenski do njegovih indoeuropskih korijena. Slična je, bolji poznavaoci engleskog jezika isto tako će znati da vokabular ili leksikon engleskog jezika sadrži u principu, ja mislim, svega oko 10% da je ostalo riječi koje su izravno naslijeđene iz, nije to ni staro engleski, to je još staro nordijski, znači staro germanskih oblika nekih dijalekata koje su onda Angli, Sasi i Juti donijeli sa sobom u Englesku. Onda se na kasnije to nakalemilo
iz staronorveškog preko vikinga, pa onda s Vilijamom osvajačem su opet došli vikinzi, ali ovog puta kao normani, pa su ufurali francuski jezik, a time i hrpu latinizama i romanizama, tako da evo, ni engleski ne stoji puno bolje od hrvatskog što se tiče starih originalnih riječi. Naravno da je jezična raznolikost svijeta najzanimljivija i najvidljivija upravo u ovoj genetskoj podjeli, pa zato evo sad ukratko da prođemo malo svijet putujući ovak samo kroz nazive porodica koje se govore na određenom području. Sve vam jasno, pod Eurazija, zajedno Europa i Europa i Azija, porodice velike, indoevropski jezici, kud spada naravno i hrvatski, u slavensku podporodicu, uralski jezici, to su najpoznatiji nama gore finski, samski i mađarski, to je znači ugrofinska porodica, spada u uralske jezike. Altajski jezici je zapravo jedna arealna podjela, tu spadaju turkijski, mongolski, neki jenisejski jezici, ti su čak i izumrli, ja mislim, kavkaski, onda jezici na afrazijski se govore na Bliskom istoku, tu su semitski jezici, dravidski na indijskom podkontinentu, dalje imamo austroazijski, sino-tibetska porodica, pa jezici Hmong-Mien. Meni osobno najdraža je paleosibirska porodica, tu su vrlo neki zanimljivi jezici. U jezici Afrike, tu je vrlo zanimljivo, vidite, tu bi još mogao staviti i afroazijske jezike, oni i tu spadaju, jer se u Africi govore. Greenberg, veliki američki lingvist, je još 60. godina, kada je radio genetsku klasifikaciju jezika Afrike, točno predvidio, prvo su ga pljuvali, ali onda se kasnije pokazalo točno da svi jezici Afrike, govori ih se jedno, preko 1000 i nešto u Africi cijeloj, se zapravo daju u samo 4 porodice svrstati. U drugim dijelovima svijeta nije situacija takva. Jezici Australije i onog tamo otočja, Polinezije i tak dalje. Inače, samo za vašu, on ko nije znao, jedan od austronezijskih jezika je malgaški, koji se govori na Madagaskaru. Znači, nekakva suluda skupina je išla suprotno od onih koji su naselili Polineziju, Mikroneziju i Melaneziju, njihovi nekakvi bratići su otišli totalno na drugi kraj svijeta prema Africi, kolonizirali Madagaskar, tako da se na Madagaskaru govori zapravo jezik koji je u daljnjem rodu sa havajskim, sa maorskim i tak dalje. Jezici Amerike nužno su povezani sa zanimljivom pričom uopće o tome kako je naseljavana Amerika, znači kada je došlo do otapanja leda, kako su išli valovi naseljenika, odakle su došli, javljaju se sve nove i nove teorije, međutim, to su još za sad uvijek teorije koje su nepotvrđene. Promatraju se naime jezici naroda Sibira, od kojih su mnogi jezici izumrli, tako da je teško ustanoviti za sada neke jasne lingvističke veze između, recimo, nadene jezika i ketskog jezika u Sibiru. Eskimi, Aleuti došli su zadnji, prije njih su razne vrste indijanaca došle, koji su donijeli zapravo po Greenbergu amerindijanske jezike i nadene jezike. Onda su, krećući se prema Južnoj Americi, dalje su se ti jezici razvijali, pa danas arealno samo govorimo o jezicima Srednje Amerike, znači karipskim jezicima, Piraha, o jezicima Južne Amerike, tu možemo podijeliti na Amazonu i na Ande kao neke dve velike grupe, grube površine. Na kraju treba spomenuti kao vrstu jezika postoji nešto što se zovu kontaktni jezici koji nastaju u vrlo, kako bih rekao, kontroliranim i strogim uvjetima. Nastaju kada se nađu velike skupine govornika od kojih nitko ne govori, ne razumiju se, nemaju zajednički jezik, pa onda pronalaze jezik. To je obično bio jezik njihovih gospodara, pa se onda na temelju toga razvijaju pidžini, iz pidžina se kasnije razvijaju kreoli i tako nastaje potpuno normalan, prirodan jezik. Pod F, budućnost jezične raznolikosti je po meni, naravno, niko nema točan odgovor kako će se razvijati jezici,
Mi danas smo svjedoci dominacije engleskoga, što ne znači da za 100 ili 150 ili 200 godina neće kineski biti dominantan, ali pod budućnost jezične raznolikosti želim svakako upozoriti, to je moja dužnost kao humanista. Ako niste znali, ja vjerujem da velika većina vas zna, prema podacima UNESCO-a svaka dva tjedna u svijetu nestane jedan jezik. To je procjena. Jezična raznolikost svijeta je puno ugroženija nego, apsurdno, nego biološka raznolikost, recimo, životinskog svijeta. Svaka dva tjedna nestane jedan jezik. Što to znači nestane? Umre zadnji čovjek ili žena koji je tim jezikom govorio. S nestankom tog jezika cijelo čovječanstvo gubi. To je tema koja bi se sad dala raspredati, ali ja uistinu vjerujem da sa gubitkom nekog jezika čovječanstvo sveukupno gubi jedan način gledanja na svijet, gubi jedan način gledanja na realnost, gubi jedan način na poimanje realnosti i na način na koji se ta realnost onda koncipira i na koju prenosimo dalje. Vi znate da jezik umire onog trena kad nema više djece koja taj jezik govore. Sve ovo što smo rekli za jezike nekako na mikroplanu dalo bi se primijeniti, ovo što se tiče smrti jezika, sve bi se to dalo na mikroplanu primijeniti i na smrt dijalekata ili smrt dijalekta bilo kojega. Pa ću ja samo upozoriti nas kao građane Republike Hrvatske da budemo svjesni toga da trenutno po meni i po istraživanjima kolega koji se time bave, vi znate da se u Hrvatskoj češki govori, mađarski, romski i tako dalje, ali tri po meni najugroženija jezika, a zapravo jezika koji se govore u Hrvatskoj, jesu arbanaški u Zadru, istro-rumunjski na Čičariji i talijanski u zapadnoj Slavoniji. To je to. Hvala lijepa. I zahvaljujemo. Evo, vraćamo ovo, mi ne treba više. Hvala na zanimljivom predavanju. Ovako, dva pitanja su vezana. Što sve utiče na kompleksnost jezika? Da li to sve broj slova, znakova, šta god? I koji je najteži jezik za naučiti? Ajmo od ovog drugog krenuti, na to mi je lakše odgovoriti. Zato je ovo prvo pitanje, zašto je jezik tako kompleksan kako je? Što utječe? Moramo relativizirati stvari. Gledajte, ovako. Kad se dijete rodi, bez obzira da li se rodilo u kineskom selu, arapskom selu, kečuanskom selu, ili u Prepuštovcu, to dijete će do svoje četvrte godine bez ikakvih, pod uvjetom da je dijete zdravo, normalno, to je naravno nam je preduvjet, nećemo sad o patologijama jezika i sluha govoriti, to nije važno. Dakle, dijete, a znači čovjek je genetski predodređen, on ima, kako Pinker to kaže, language instinct. Čovjek ima instinkt da ugrađuje jezik na temelju podražaja iz okoline, na podražaje mislim kako mama i tata s njim pričaju. Tako da sama kognitivna složenost, ono što se događa u mozgu je stvar kojim se bave instituti za mozak i kognitivne znanosti, ali vjerujte, ako je dijete u stanju naučiti bez ikakvih poteškoća jezik koji vama i meni iz današnje naše perspektive izgleda užasno kompliciran i tak dalje, to je samo zato jer smo i vi i ja prestari, jer se jezik uči do četvrte, pete godine i jezik se ne uči kao matematika. Matematiku baš moraš učit, a jezik ti naprosto upijaš i on čim ti podražaju u mozgu nekakve sinapse, tu se događaju spojevi i mozak svojim wiringom određuje kako će putovati sad te sve
mogući impulsi kroz mozak, tako da nema, gospodine, nema kompliciranih jezika. Kompliciran je samo za mene ako ga želim naučiti, a moj mozak je već toliko izgrađen i toliko je određen svojim hrvatskim, da tak glupo velim, hrvatskim načinom mišljenja, da ja naprosto ne mogu nikako racionalno onda shvatiti kak to da u nekom jeziku se može nešto reći što u hrvatskom nema. Kužite, dijete tu je sve jedno. Nek se rodi mali u Prepuštovcu i slučajno završi kod Eskima na Grenlandu, ne brinite. Do 4. godine mali iz Prepuštovca bude eskimski govoril ovak. To nije sporno. A osobno, to je teško odgovoriti. Znate kaj, kad vidite koliko tih jezika ima, ma kad se malo u neki upustite, ako i nije indoevropski, dovoljno je već, pa i u samoj indoevropskoj porodici, svjesni smo da je neke jezike lakše učiti, jel se slažete sa mnom? Recimo, ispada da je španjolski lakše naučiti od njemačkog, s time da ja njemački baš ne govorim, ali španjolski mi je lagan zbog latinski, jer sam učio latinski. Kužite, onda svaki primjer može biti i individualiziran. Zašto je meni turski lagan? Zato ga govorim. A govorio sam ga i prije nek sam ga učio. Prije nek sam ga počeo svjesno, gramatički učiti. Razumijete? Zašto mi je danas jako teško učiti kečuanski? Zato sam već star. Jer stalno mislim na hrvatskom, stalno već čitam literaturu na engleskom. Osim toga, ali ja znam za sebe, da mi neko sad plati 2 godine boravka u Cochabambi u Boliviji, ja bi se vratil u Zagreb kao vrlo dobar govornik bolivijskog kečuanskog. Tako da, pitanje je dobro, ali nije dobro. Hoću reći, nema kompliciranih jezika, ili su svi jezici, što je rečeno u uvodu, je kolega rekao, pa vidite kako se neki stranci muče s hrvatskim. Ja na faksu gledam na kroatikumu, a obično opet gledaš od kud taj stranac dolazi, iz koje zemlje, koji je njegov materin jezik. Jel mi svjesno ili nesvjesno uvijek nekakve oblike preslikavamo i na drugi jezik, pa ti onda jasno zakaj se to tak ne veli normalno, kako se u hrvatskom veli. A figu, eto. Vidio sam tu, recite. Evo, ima još pitanja. Ima, evo. Ima samo malo. Čini mi se da si... Hvala na predavanju. U vezi ovoga kako je nastao jezik, da li je, čitao sam u nekakvoj knjizi, sad ne znam točno kako se zvala, ali da je povod za nastanak jezika nekakvo ugovaranje, u stvari razmjene informacije. Danbar, da. To je jedna od teorija. Hoćete dovršiti pitanje? Pa još bi nešto drugo u vezi toga, ko više govori, recimo odnos koliko muškarci, koliko žene govore. Da, dobro. Ajmo na ovo prvo. Kolega je, gospodin je dobro spomenuo ovo ogovaranje. Danbar, jedan od lingvista kojeg smo ovdje imali na popisu, je svojedobno, on je autor teorije koja se zove grooming theory. Grooming je, kak se to veli grooming? Trebljenje, da, čohanje, njegovanje i tako dalje. Tako je. Što je vidljivo kod velikih zajednica primata. Sve društvene veze, svi kontakti, hijerarhija unutar skupine, sve se određuje na tome koliko koga dugo i koliko čoha i trijebi. Znači, on je grooming, i to je istina, grooming je vrlo jasna slika on, kako ko stoji visoko, koliko je rangiran u nekoj skupini. E sad, primjećeno je iz arheoloških i paleoantropoloških i tako dalje ostataka sa razvojem korteksa, znači prednjeg dijela mozga, da se korteks, neokorteks povećava sa kako se i skupina u kojoj ljudi ili primati neki žive, isto povećava. E sad, pošto je onda u nekom trenutku fizički više nemoguće trijebiti da svi svakog trijebe i sad da pažljivo, treba i druge stvari raditi, treba jest, treba raditi potomke, treba spavat, znači nema više vremena da se toliko posvede groomingu
I onda tu jezik ulazi kao nadomjestak groominga, kao sredstvo kojim zajednica neka osigurava svoju društvenu koheziju, svoju stabilnost i slično tome. Teorija nije uopće za odbaciti, dapače, mnogo lingvista ne uzimaju kao gotovu i da je to jedino, ali kao vrlo važan faktor to trijebljenje može nam biti kada proučavamo dinamiku neke skupine, nekih primata. Drugo pitanje je da li govore više žene ili muškarci. Ne znam, ja mislim da žene govore, ali možda i ne, ima i muškaraca koji vole govoriti puno. Poanta je u tome da je pitanje da ga samo malo okrenete, ima, ako je istraženo pitanje, ima skupina naroda ili etničkih skupina, zajednica, kako god ih nazvali, koji su vrlo škrti na riječima. Vrlo malo govore. Tijekom dana onak progovore 10 rečenica. A ima pak naroda koji non stop pričaju. I to je, to se da naći u literaturi, ja sad ne znam na pamet ono koje su to pleme proučavali gdje prođe po cijeli dan, a da onda na kraju dana veliš. Nijesam imao primjer. Da, dobro, i ovo je prošlo. A ima naroda ili etničkih skupina, zajednica, kako god hoćete, koje su u stanju ono, kad se probudi pa do kraja, da, to, recimo, meni su Talijani blizi nekak tome, barem gledajući filmove, tam non stop neke pričaju, pa se dere suseda susedi sa prozora, na ulici ovi galame, doma se svi deru. Tako da ima neke, ali još jedno samo dodatak jedan, ima nekih jezika na svijetu koji imaju još unutar sebe podjelu na takozvani muški i ženski jezik. Ima nekih etničkih skupina, govornika nekih jezika u kojem postoji nešto što se zove muški i ženski jezik. Gramatički oni su potpuno jednaki i najveća razlika je u vokabularu kojim se služe. Neke riječi koriste samo žene dok razgovaraju, dok istu tu stvar muški članovi skupine ili zajednice sasvim drugačije nazivaju. To imate kod, u Čukotskom. U Čukotskom ima muški i ženski jezik. Ima još jezik, ali ne mogu se sad sjetiti. Inače, Čukotski je vrlo zanimljiv jezik. Čisti, ergativni jezik. Da, on spada u paleosibirske. Ja vam nekak tak sam emotivno vezan u sve te male jezike i svaka dva tjedna čitam na etnologu ono, kak sam križaj onak, caf, caf, caf. Pa gledajte, kod nas kad je zadnji jezik jedan sa mi danas znamo ko su bili zadnji govornici nekih jezika. U Hrvatskoj je zadnji govornik veljotskog, to je jedan italski jezik, znači iz porodice koja je nastala od latinskog, to je Tomo Udain koji je umro na Krku 1890 i neko je, on je bio zadnji govornik tog veljotskog jezika. Zadnji govornik Jahi jezika, to je granica Sonora tamo, Meksiko, Teksas. Čovjek je umro u 1991. godini kao zadnji govornik jezika, umro je 1921. Zadnji govornik manskog, manski je jedan od keltskih jezika na otoku Man u Engleskoj, taj je umro 1964. i tak dalje. Nažalost, povijest tih jezika i ja nisam napomenuo, nije bilo vremena, radi se sad kako koja zemlja, kako koji projekt. Mi imamo, nažalost, rijetke, ali imamo i slučajeve gdje se može jezik oživiti. Prvi i najekstremniji slučaj uspjelog oživljavanja jezika je ivrit ili ti hebrejski, koji je danas službeni jezik Izraela. U zadnjih 30-40 godina svjedoci smo renesanse velškoga. Velški jako dobro stoji, bez obzira što njegovi srodnici u Irskoj i Škotskoj polako gube govornike. Onda tu vam je i kako koja zemlja postupa prema svojim ostalim sugrađanima koji ne govore standard koji je nametnut. Vi znate da su Francuzi u principu veliki šovinisti.
I zvuči odvratno kad kažem da je sve do 50. godina, 60. prošlog stoljeća su djeci u Bretanji fizički kažnjavali ako bi u školi progovorila bretonski, a ne francuski. U takvih slučajeva imate u Europi i ne samo u Francuskoj, nego plakati po Litvi na ruskome, zabranjeno govoriti litavski. Ženska sam. Vezano za Goranovo pitanje, pričali više muškarci ili žene, nedavno sam čitala istraživanje da je to uvriježeno mišljenje kako žene pričaju više od muškaraca, zapravo stvar pogrešne percepcije, jer po tom istraživanju, koje sam ja čitala vrlo laičkom članku, pa ne znam koliko je točno, u situacijama kada su žene govorile 15% vremena, procjena muškaraca je bila da žene pričaju jednako kao muškarci, a u situaciji gdje su govorile 30% vremena, oni su smatrali da su žene pričale više od njih. Slažem se s vama, ja isto mislim da žene ne pričaju niš više od muških, da je to stvar biased, ono. Da. Jer većinu istraživača čine muškarci, pa onda narihtaju rezultate sebi u koru. Mislim da je nešto to i to. I ako možeš samo jedan komentar, vjerojatno ga nećete imati vremena prokomentirati, moje posve laičko, neprofesionalno, usputno stečeno mišljenje da ljudi sa širim vokabularom, sa višim spektrom riječi što raspolažu, imam osjećaj da su bolje u stanju nositi se s vlastitim emocijama. Ne nužno da su sretni, ali su jednostavno manje skloni agresiji. Ne znam koliko je to točno, to je jednostavno nekao moj dojam. Vidite. Možda je to zato što su bolje u stanju objasniti ih sebi, samima, ne znam, izverbalizirati barem sebi u glavi, ne znam. Da, ali vidite, to je sad ste me zatekli, jer o tom problemu nisam nikad razmišljao, niti sam nikad nešto onak zanimljivo našao pa da bi dalje išao istraživati, ali to mi nije nikad ni padalo na pamet. Pa vam hvala što ste mi dali jednu smjernicu, pa mogu si sad ja malo nešto pogledati, naučiti i vidjeti kakva je situacija u tome. Hvala. Hvala još jednom na predavanju i odgovorima i vidimo se za 10-15 minuta.